Isus mu je rekao, zaista, zaista, kažem ti, mi govorimo što znamo, mi. Ivan Krstitelj, Isusovi učenici, Isus. Mi govorimo što? Što znamo. Usporedbi s vama, drugi stih, vi ste rekli, mi znamo da si ti učitelj koji je došao od Boga. Isus mu je rekao, 11. stih, mi govorimo što znamo. Usporedbi s vama. Usporedbi sa Nikodimom. Usporedbi sa Izraelcima. Mi govorimo što znamo, Isus je rekao. I svedočimo što vidjesmo. Što je Isus vidio? Prvo poglavlje, interesantno, 18. stih. Boga, Otac, nitko nije vidio. Jedini rođeni koji je Bog, koji počiva u očevu krilu, nam ga je objavio. Interesantno, što je Isus vidio? Bog, Otac, naravno. Zato što Isus je sišao s neba. Sin Boži je. Isto tako, Isus kaže, 3. poglavlje, mi govorimo što znamo i svedočimo što vidjesmo, ali vi, Nikodem i nacija Izraela, vi ne što primite, podcrtite, ne primite našega svjedočanstva. Ako ne vjerujete, podcrtite ne vjerujete. Kad vam govorim o zemalskim stvarima, na primjer, vjetar puše gdje hoće, čuješ njegov šum, ali ne znaš odakle dolazi, ni kamo ide. Kad vam govorim o zemalskim stvarima, kako ćete vjerovati kad vam govorim o nebeskim? Kao trebaš se ponovo roditi. Da li vi razumijete ovaj kontekst? Što je Isus rekao? Ja sam sin čovječi, vječni kralj. Daniel, 7. poglavlje. I zbog toga, sin čovječi je istino zborac. Što ja govorim? Ja znam. Što svjedočim? Ja znam. Što sam vidio? Ja znam. Zašto? Ja sam sin Božji. Ali interesantno. 10. redak, vi ste podcrtili. Ti si učitelj u Izrael i to nešto. Ne razumiješ? Ne razumiješ? 11. stih. Ne primate? 12. stih. Ne vjerujete? Hello? Bog je bio pred njega. Njim, njega. On. On. Njim. Ispred njega. Hvala ti. Bog je bio ispred njega i Nikodem nije ga razumio, nije ga primio, nije ga vjerovao. Što to znači? Nauka, ko se zove, potpuna izopačenost. 1. Korinčanima. 2. poglavlje. 14. stih. Gle što je Pavel je rekao. Naravni čovjek, znači čovjek koji je mrtav u kojoj realnosti? Duhovnoj realnosti.
naravni čovjek ne prima ono što je od Božjega duha. Gle, to. Naravni čovjek ne prima ono što je od Božjega duha, jer mu je to ludost. I ne može razumjeti, jer treba duhovno prosuđivati. Što znači potpuno izopačenost? Svi dolazimo na ovaj svijet, svi smo narovni, što? Ljudi, zato što smo mrtvi u duhovnoj realnosti. I zbog toga, što to znači? Ta grešna priroda nas pokvara. To ne znači da ne možemo ljubiti nekoga, to ne znači da ne možemo raditi neke dobre stvari, ali te stvari nisu savršene. Kao Bog kaže, trebamo biti savršeni. Zašto? Zato što ta grešna priroda, nismo bolesni kad dolazimo na ovaj svijet. Mi smo mrtvi. To znači ta grešna priroda infektira sve u nama. Naše srca, okay? Naš um, naša volja, naše riječi, djela, sve. Potpuna izopačenost. I zbog toga naravni čovjek neće primiti ono što je od Duha Svetoga. Naravni čovjek ne može. Zašto? Taj čovjek je mrtav. U kojoj realnosti? Duhovnoj realnosti. Primjer, ajde, Ivan opet, 8. poglavlje. Na primjer, što znači potpuno izopačenost? Evo je super primjer. Isus je govorio sa židovima, sa svećenicima. I što su rekli o Isusu? 41. redak, dio B. Oni su rekli o Isusu, mi nismo rođeni iz preljuba. Wow. Imamo jednoga oca Boga. Isus im odvrati. Kad bi Bog bio vaš otac, vi biste ljubili mene. Jer ja od Boga izađo i dođo. Naravno, on je sin čovječi. Ne dođe sam od sebe, nego on me on posla. Zašto ne razumijete moga govora? Isus je odgovorio. Jer ne možete moje riječi slušati. Ne možete. Potpuna izopačenost. Hajmo dalje. Uf. Vi imate đavla za oca. Wow. Ej, Dalibore, sljedeći put kad propovjediš, reci svima, vaš otac je đava. Vi imate đavla za oca i hoćete da činite po željima svojega oca. Naravno, potpuno izopačenost. On je bio ubojica ljudi od početka. On nije bio utvrđen u istini, jer nema istine u njemu. Kad govori laž, svoje govori, jer je lažac i otac laži. Gle sada, zato što ja istinu govorim, ne vjerujete mi. Da li vi vidite što Isus njima i rekao? Vi ne razumijete ono što ja vam kažem. Zašto? Zato što ja govorim istinu. Ako govorim laž vama, vi ćete me razumijeti.
Zato što ja istinu govorim, ne vjerujete mi. Tko će me od vas prekoriti za kakav greh? Nitko. Ako govorim istinu, zašto mi ne vjerujete? Isus je odgovorio, tko je od Boga, Bože riječi što sluša. Zato vi ne slušate, jer niste od koga? Boga. Mi možemo tu, sljedeći vikend, možemo imati puno ljudi tu. Nećemo imati mjesto unutra, čak van, čak na ulici. Samo trebam govoriti njihov jezik. Jedan stih iz Biblije. Bog te voli, ne brini se, možeš se grešiti, živiti kako želiš, ti ćete ići u Božje kraljevstvo. Besplatno hrane, besplatno to, možeš živjeti kako želiš, imat ćemo veliko mnoštvo. Ali, kad govorimo istinu od Boga, samo ljudi koji su od Boga će slušati. Sin čovječi, istinos borac, ovi ljudi nisu ga razumjeli. Čekaj, i narodni ljudi, oni će nas razumjeti. Imam ideju, mi ćemo činiti kompromis. Mi ćemo im dati nešto slatko, kratko, ali onda ćemo govoriti sve o našim glavima i sve. Zato što mi imamo volju da oni su spašeni i mi ćemo. Hello? Mi ćemo. Mi ćemo činiti kompromis. Želimo govoriti mrtvima njihov jezik. I onda vi koji ste živi, vi ćete umreti zato što vi ste gladni za Božju riječ. To ne znači da ljudi koji nisu živi u duhovnoj realizaciji, to ne znači da oni nisu dobro došli. Svi ste došli tu, ne svi, mnogi od vas su došli tu, fizički živi, ali duhovno što? Mrtvi. Čak ste došli s ljudima. Zašto ste vi još tu? A ja znam, zato što vi ste se ponovo rodili. Vi ste rođen odozgo, od Duha Svetoga. I zbog toga možete razumjeti Božju riječ. Što znači crkva? To znači crkva. Ne veliko mnoštvo. Ljudima koji su mrtvi. Trećeg poglavlje. Joj, naš friend Nikodem, sin čovječi, je bio ispred njega. Isus je govorio istinu njemu. 10. stih. I ti to ne razumiješ? 11. stih. Vi ne primite? 12. stih. Vi ne vjerujete?
Da li vi razumite što to znači? Mi smo pozvani biti vjerni. Što to znači? Pozvani smo govoriti Božju istinu ljudima. Nismo odgovorni ih spasiti, znamo da ne možemo, čak nismo mogli spasiti samog sebe. To je sve od Boga. Ne smijemo činiti kompromis. Ne smijemo baciti smeće ljudima. Mi pričamo drugi jezik sada, novi jezik. I taj jezik vi možete me razumjeti. Ja mogu vas razumjeti zato što možemo razumjeti Božju istinu.